Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme narod bijaše u iščekivanju i svi se u srcu pitahu o Ivanu, nije li on možda Krist. Zato im Ivan svima reče: ja vas istina vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Kad se krstio sav narod, krstio se i Isus. I dok se molio, rastvori se nebo, siđe na nje Duh Sveti u tjelesnom obličju, poput goluba, a glas se s neba zaori: ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Isuse. Draga braćo i sestre, kao što već na početku ovog misnog slave rekoh, drago mi je da danas, na evo drugu nedjelju u ovoj novoj godini, imamo krštenje, čime započinjemo jedan pozitivni niz koji nam toliko često nedostaje, treba. Krštenje djeteta uvijek je radost, prvenstveno roditeljima, obitelji, rodbini, prijateljima. Ali krštenje djeteta treba biti i radost čitave zajednice. Umjesto da u određenom trenutku, primijetivši krštenje, počnemo propitkivati, istraživati iz koje je obitelji to dijete, moramo biti svjesni zajedništva čitave naše velike obitelji, koju zovemo župa, koju zovemo narod, koju zovemo svijet, da bi svakome novom članu ne samo istraživali korijene, primjećujući neke pozitivnosti ili slabosti u prošlosti, nego radovati se tom djetetu, vidjevši ga kao Božji prilog naše budućnosti, naše vrijednosti. Pogledajte današnji evanđelski odlomak. Narod bijaše u iščekivanju i kad bi god netko barem malo isplivao ili na određen način privukao pozornost, narod je pomišljao: nije li to možda novi Mesija koji ima narod okupiti, spasiti, posvetiti. Tako je i Ivan dobivao takve određene pomisli da je on možda taj izabrani. No zanimljivo je, brate i sestro, da Ivan u svom odrastanju itekako svjestan svoje uloge, koja nije uloga Mesije, nego uloga priprava prostora, vremena, ljudi, da bi taj Mesija imao svoju prihvatljivost, imao svoju korisnost, imao svoju produktivnost. Netko će s posmijehom, ali i kritikom dati primjedbu Židovima kako oni, eto, nisu prepoznali Mesiju, što više osudili su ga. No, koliko ta kritika, primjedba ili podsmijeh ima utemeljenje kada i mi, i ja, i ti tako često Boga na različite načine ne razumijemo, ne prihvaćamo, odbijamo, očekujući da Bog, kako mi zamišljamo, bude drugačiji po našoj volji, po našoj zamisli, ili još bolje, sebe opravdavajući kao pozitivne, gledamo kako bi Bog trebao pokarati neke negativne. No, brate i sestro, Ivan i sam sudjelujući u kupelji krštenja, to je kupelji čišćenja, svojom riječju, svojim primjerom poziva narod na obraćenje. Poziva narod na pripravu da se Mesija, taj toliko željeni preokret, dočeka spremnim. Da se u toj zajednici
zbilja riječ Božija oživljava konkretnim, ne s nekim primjesama nekog svog očekivanog ili sa očekivanjima nekih svojih nijansa, nego Mesija koja, na koji nas treba poučiti i od čijeg primjera trebamo mnogo toga drugačije učiniti. Ja, ti, a ne neko treći koji možda nije prisutan ili koji nam je trn u oku. Krštenje Gospodinovo na Jordanu je posebno u elementu po kojem Bog silaskom u Jordan želi pokazati da svi oni koji su poslušali glas Ivanov čine ispravno, čine dobro i čine još bolje ako tu kupelj krštenja prepoznaju kao čin osobnog obraćenja, osobnog iskoraka, osobne promjene po kojem bi dolazeći Mesija naišao na plodno tlo u kojem bi u zajedništu vjere učinili zbilja mnogo toga novoga. Drugi bitni element je da Bog svoju veličinu ne pokazuje silom, ne pokazuje nametnutim strahopoštovanjem, nego prvenstveno u služenju dobra čovjeka. Bog nas uči da ako je On kao veliki spreman učiniti dijela milosti, da smo tako i mi, brate i sesto, spremni ili trebamo biti spremni činiti drugačije stvari od onih na koje smo navikli. Trenutak kada Isus izlazi iz vode Jordana, trenutak je u kojem Bog, šaljajući u tjelesnom obličju goluba, a u duhovnom smislu Duha Svetoga i glasom s neba, želi potvrditi da vrijednost na koju nas poziva nije apstraktna, nego konkretna. Ovo je Sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. Jednake riječi, brate i sestro, Bog govori id nad nama i nad menom i nad tobom kada činimo dobro, kada činimo korist, posebice kada ispravljamo sebe i svojim ispravljanjem dajemo primjer drugome po kojem bi i drugi mogao biti bolji. Zato kao župna zajednica, kao narod, kao čitavo čovječanstvo, promatrajmo ovo dijete, ovog malenog Antu, zbilja ne samo kao zadužbinu njegovih roditelja ili obavezu njegovih kumova ili povlasticu njegove obitelji, rodbine, nego promatrajmo i ovo i svu našu drugu djecu kao trenutak u kojem svatko od nas može pokazati svoje kršćansko ljudsko lice po kojem ćemo djecu našim dobrim primjerom poučavati pravim vrijednostima, čuvajući ih od grijeha, a nagrađujući ih obiljem dobrih djela. Drago mi je da ste, dragi roditelji, izabrali ime svom sinu Ante. Siguran sam da u tom dijelu, pored pobožnosti svetom Anti, postoji i neki obiteljski razlog u kojem bi htjeli, poštivajući nekog od vaše iz obitelji, i svom sinu dati ime. Ali ne samo svetog Antu, ne samo dične članove vaše obitelji, nego svakoga zbilja ovo dijete svojim primjerom, vašim odgojem, može zbilja učiniti preokret. Ako promatramo djecu kao prostor u kojem Bog preko nas ovom svijetu želi dobro i preko nas ovom svijetu čini dobro, onda ne samo da ćemo se radovati ovom krštenju, nego ćemo se radovati i svim danima u kojem ćete svoje dijete odgajati, svojim djetetom Boga moliti, Bogu se zahvaljivati, s tim djetetom, čuvajući se grijeha, činiti prave stvari po kojem će dijete, vjerujem, jednog dana s ponosom spominjati vas, drage roditelje, drage kumove, kao i sve članove obitelji
i možda isto jednog dana u istu klupu sjesti donoseći svoje dijete na krštenje, čime će potvrditi da ono što danas obećavate ima vrijednost vječnosti, a da u toj vrijednosti vječnosti možemo, hoćemo i trebamo učiniti toliko preokreta. Moramo biti svjesni, dragi roditelji, kumovi, članovi obitelji, draga braćo i sestre, da preokret koji nam toliko često treba ne dolazi samo od nekog sa strane u vidu našeg očekivanja da nam netko napravi dobro, nego u svakoj našoj dobroj gesti, u svakoj našoj dobroj misli, u svakom dobrom djelu, kada se to stvori jedan niz, onda imamo niz dobra u kojem se radujemo, Bogu zahvaljujemo i osjećamo plodove tog dobrog djela. Neka vas sveti Ante svojom zaštitom, svojim zagovorom, a nada se svojim primjerom prati. Neka vam bude kao Ivan Krstitelj znak u kojem ćete prepoznati prave vrijednosti, Boga slaviti i s Bogom živjeti u sve dane vašeg života. Tako neka bude. Amen.